Lisica je naučila da sreća stanuje u srcima. Djedice, djedice! Trčeći je djedu Liscu prilazila njegova unuka Lisica. Pogledaj što imam! Krijesnice! Mnogo krijesnica! Sve sam ih našla! Sad ću zauvijek biti sretna! Ponosno je pokazala na svjetleću hrpicu, pa je veselo raširila ruke i poskočila na mjestu. O, unučice moja, kako to misliš? Pitao ju je djed. Prijateljica mi je rekla da ću biti zauvijek sretna ako pronađem sve krijesnice. Potom se lisica sjetila još nekih stvari koje bi je usrećile. Želim još i drvene igračke, mnogo šumskih bobica i da mi tata napravi kućicu na drvetu. I to je to. Onda ću biti još sretnija, kazala je djedu. Djedica ju je nježno gledao i pozorno slušao, a potom ju je upitao. O, pa ti misliš da će ti mnogo novih stvari donijeti sreću? Da, tako je, nastavila je uzbuđeno lisica. Vidjela sam da je mama najsretnija kad joj tata donese mnogo šumskih bobica. A ja sam jako sretna kad dobijem darove. Draga moja unučice, kazao je nježno djed. Sve te stvari dođu i prođu. Krijesnice će živjeti jako kratko ako ih ne pustiš da žive na slobodi. I više ti neće svijetliti. Bobice ćeš pojesti, pa ih više nećeš imati. Cvijeće će uvenuti. Kad imamo mnogo stvari, mislimo da nas sve te stvari čine sretnima. No one su izvan nas, a sreća živi u nama, u našim srcima. Djed je dalje objašnjavao svojoj unučici i nježno stavio svoju ruku na njezino srce. Lisica je slušala djeda, ali bila je zbunjena. Nju su zaista veselile nove stvari, pa nije razumjela što joj to djed sada govori. Malo je bila i tužna, jer je mislila da ni djed nju ne razumije. Ali djede, ja sam sretna kad dobijem nešto novo. Znam da jesi, ali čini li te sretnijom to što imaš igračku ili to što se igraš s mamom, tatom ili prijateljima? Lisica se malo zamislila. Pa... Više se volim igrati s mamom i tatom, ali volim i dobiti novu igračku, odgovorila je lukavo. A onda se prisjetila da joj kad u igri igračke i ne trebaju. Ona se jako voli igrati kamenčićima, lovice i skrivača. I tada se jako dobro zabavlja i osjeća se sretno. Ispričala je to i djedu. Tako je. Sreću možemo osjetiti i bez novih igračaka, jer naša sreća živi u našim srcima. Ona se ne nalazi u igrački, šumskoj jagodi ili krijesnici. A kako će sreća doći u moje srce? Pitala je lisica. Sreća dolazi kada sjediš na suncu i uživaš, kada se igraš ili razgovaraš sa mamom i tatom, ili kad podijeliš nešto svoje s prijateljicom. Sreća će ti doći u srce kada pustiš cvijeće da raste, a krijesnice da žive ondje gdje trebaju živjeti, pa ih promatraš kako su zanimljive i lijepe. Lisica je pozorno slušala djedicu, a potom ga upitala. Hoćeš li ići sa mnom vratiti sve krijesnice njihovim domovima? Naravno da hoću,
odgovorio je djedica. A možeš im i zahvaliti što su te naučile što znači imati sreću u svome srcu. Hoću, djedice, hoću! Čiča Mića, gotova je ova svjetlucava priča.